Tajnu ljubav. Naš Gospod je rekao, ostavit će čovjek oca i majku svoju, bit će dvoje ljudi, jedno tijelo, jedna duša. Danas ste pred Bogom postali muž i žena, postali ste jedno tijelo. Neka vaš život kao supružnika bude život kroz zdravlja, ljubav i izobilja. Ako Bog da jednog dana, a Bog podari što više zdrave pametne djece, da živite na mnogo godina. Neka je srećno i blagoslovno. Mnoga je ljeta, Radovane, dobrovoljno stupate u brak s ovdje prisutnom Mirjanom. Da.